šta reći nakon pobjede? Pa mogu reći samo to da sam zadovoljan kako su djevojke danas odreagirale. Ono što smo ovih dana nešto malo se dogovarali, jer nažalost mi se od srede do subote dogovaramo za sve utakmice, da igramo taj ritam sreda subota. I mislim da startna postava koja je krenula je odigrala odlično. Kasnije ove koje su ulazile i predole i kontakt i su glavno zadovoljile maksimalno isto kao i startna postava, nešto da je malo danas slabije reagirala, ali ja se nadam da će ona se vratiti, jer je neke utakmice ranije odigrala kvalitetno, pa će vjerojatno i ono. Mislim sigurno da ova situacija sa Dubrovnikom koja je danas kakva je, tako njihove dve iznenadne pobjede, mislim ono protiv Šibenika i protiv Vojvodine, što je našto protiv Šibenika malo iznenađenje. Smo se malo ipak ubojavali ove utakmice, sam mislim da su ipak se oni konsolidirali u svojih svih problema koje imaju od financijskih svih i kadrovskih. Međutim, danas im zaista nisu povijesno gdje odigali jednu utakmicu. Mislim da ako ovako nastavimo do kraja sezone, zadržimo ovaj ritam igre i još ga podignemo u nekim trenutima, možemo očekivati kod nekog možda i u ekipi nema više Lucija Čonkove. Dobro, Lucija mislim da je na nju ostavio trag 6 mjeseci neigranja, posle sezona se čak i više. Da je došla ovdje, da je vidjela da ove mlade cure su puno žešće nego lani kad je ona odlazila, da su one već sad se podigle puno gore. I mislim da i ta udaljenost između Novog mjesta i Celja je puno veća nego između Domžala i Celja i taj odnos između nje i njenog dečka igrama. Jednostavno nismo mogli kvalitetno riješiti. Mislim da je ona svjesno toga odustala